Dina je film kojeg sam najduže čekao ove godine, jako volim knjige, dobri su mi i vi Vilneovi filmovi koje je napravio do sada i naravno da sam se jako veselio ovome. Trudit ću se da ovdje bude čim manje fanbojštine, ali da ne pljucam bez razloga zato što film ne prati knjigu 100%. Jer ne prati. Ako biste voljeli da radim za Dinu ono što znam napraviti za gospodara prstenama, opalite like. Jer ovo je jedna stvarno Ogromna ogromna priča. Nakon što Jodrovskijeva vizija nije ugledala svjetlo dana jer je ispala prepreambiciozna, prepsihodelična, preskupa za Hollywood, e, toga se ulovio David Lynch i od toga je nakon jako puno muke uspio izbaciti nešto što će kužiti samo ljudi koji su pročitali knjige. Dina, odnosno taj serijal knjiga je jednostavno prebogat informacijama koje gledatelj mora znati prije nego što uopće priča krene i to nije lako ubaciti u film a da bude zanimljivo. Neke stvari ne možeš pokazati, moraš ih reći riječima, a to film baš i ne voli. Njegova Dina je bila prenakrcana i radnju je bilo jako teško pratiti. I onda imamo djecu Dine, seriju sa mula s tim Jamesom McAvoyem, koju nisam gledao jako dugo vremena, a koja je do sada najviše uhvatila svijet Franka Herberta, jer obuhvaća prve dvije knjige. I imam dojam da bi taj projekt tada je bio jednostavno preambiciozan ispred svog vremena. Radiš epski SF sa budžetom za SF serije iz 2003. Sjetimo se da su i daleko popularnije serije u biti propadale. Sjetimo se samo Roma. Doživio je dvije sezone i na kraju su ga prekinuli jer jednostavno previše para tražiš. Like za Rom ako ste gledali i pogledajte Rom ako niste gledali. I sad je Villeneuve odlučio polomiti zube na ovom epskom SF-u i to me full čudi odnosno ne čudi me da je on odlučio to nego da su mu uopće dali takav projekt jer njegov Blade Runner po meni je bolji od svog prethodnika međutim taj film je jako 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 loše prošao na box office tako da mislim da netko u Warner Brosu full vjeruje u Denija Vilneva i odmah je donesena odluka da se film radi u dva dijela ali ne na način da se odmah snime oba, nego idu jedan po jedan. Tako da čak i ako ovo, usp... da ovo nekim čudom bude jako uspješno, proći će bar dvije godine dok ne dobijemo zaključak ove priče ili ja se nadam, samo nastavak, ako baš satre, satre, box office. Jer ovdje se stvarno ima što pričati. Film u jako dobroj mjeri prati radnju knjige i tu je njegova najveća snaga i slabost. U isto vrijeme. Dakle, snaga, jer da, naravno, fanovi to žele i mislim da oni stvarno ovdje nemaju razloga biti nezadovoljni, materijal je skroz ispoštovan i vidi se da Villeneuve voli Dinu. A slabost, jer imate dojam da se sve jako razvlači, kao kad natežete luk i strijelu i onda se strijela odapne i krene show ali dok se nategne, treba malo vremena. Meni osobno ovo nije bilo ni na sekundu ni dosadno, ni ništa nalik tome, i jako se veselim gledati ovo drugi put. Prvo uvedi likove, postavi svemir, uvuci u atmosferu i onda neka domine krenu padati. Mislim da je ovo e, za Dinu bio dobar put, dobro odavran put, jer ne želim jednostavno da se ova priča ispriča ubrzano. Izgubit ćete onda taj epski film. Ali tu ne možete imati i ovce i novce. I krajem nisam baš bio zadovoljan. Priča je stala na jako meni bedasnom mjestu, zaključeno je malo onako patetično. Ali napišite mi vi u komentare koji ste gledali kako vam se to svidjelo. Jel se mogao možda odabrati neki bolji trenutak za čekanje nastavka? Ne znam jer ovo ćemo ipak čekati par godina u najboljem slučaju. Jer ako ćete gledati ovaj film bez konteksta, mislim da smo ovdje dobili ono 0,75% filma ne jedan cijeli zaokruženi film. I ja sad to moram usporediti sa gospodarom prstenova koji je te trenutke odabrao puno pametnije. Jer iako su rađena tri filma kao jer su tri knjige, oni se ne prate sto posto. Jel, jedan film, jedna knjiga, t, t, Odabrani su trenuci koji dramatski najviše odgovaraju, a ne završavaju film na tom mjestu zato što je tu, eto, i ta knjiga završila, jer film do sebe onda ima više smisla. U Dini su nam doveli glumačku kremu i mogu vam odmah reći da su svi redom satrali. Za malog šalameja nisam uopće sumnjao, taj glumac mi se već odavno sviđa kao glumac, on je svoj posao apsolutno korektno odradio. Mene je ovdje u biti najviše brinuo Jason Momoa kao Duncan Idaho. Međutim, način na koji su oni njega napisali, moj full paše, tako da ovdje stvarno nemam prigovora ni na koga glomački. E, I nadam se da ćemo e, Danka Najdaha vidjeti i u budućnosti. Rebecca Ferguson, ženska je ovdje apsolutno satrala. Oscar Isaac, Standardno, ok, dobar. Bautistu to me ful iznenadilo. Mislio sam da ćemo ga malo više vidjeti, međutim, možda ćemo ga dobiti malo više u nastavku. Ja se nadam. Biće, poslije, ok. Barun Harkone naravno, Stellan Skarsgård. Mislim da je ovo do sada najbolji barun na ekrani. Međutim, svi su u sjeni cristiana Bela koji je za ulogu Crvana bacio impresivnih, stvarno 250.000 tona. Kad ga vidite, Jedva da ćete ga prepoznati. U jednom momentu on malo izgleda kao jedan čmar i tu vidite, a evo ga, Kristjan, tu je. E, međutim, svaka čast skoro se izgubio u ulozi, uh, bio je fantastičan i sada nadam se da se požurio nazad uh, jesti opet piletinu i brokule jer nisam siguran koliko ovu težinu možeš održavati dugo a da si uzdravlji. Moramo se raspričati i o vizualima filma, jer to je prvo ono što će vam upasti na oči, jel? Uh, Herbertova Dina je epska u svakom smislu te riječi i uh, često imate ogromne lokacije sa brdom ljudi koji su ovdje jako pre lijepo preneseni iz knjiga i opet ne čine se kao da su CG, iako jesu. I dizajn setova, top shit. Uh, vi tu ne vidite set, vi vidite Dinu kod šminka ista stvar, raskošni gdje se to traži, funkcionalni gdje se to traži i imate dojam da to nije napravila ista osoba. I pogotovo mi je drago jer se nije išlo u pretjerano bojanje fremenskih očiju, kod Linča je to bio full veliki problem jer je bilo full istaknuto, doduše tada su vjerojatno bili ograničeni tehnologijom svog vremena, ali sada je to puno sve subtilnije i prirodnije. CG je dakle neprimjetan, dakle odličan, ali svakako definitivno meni najjača tehnička strana filma Fotografija, wow! Znači, već sad potpisujem ovo lovi Oscara. Ta, to sam bio predvidio za Blade Runnera, tako će to biti i ovdje. I rijetko kada vidim da se kroz fotografiju tako lijepo može predstaviti jedan lik kojeg ne glumi ni jedan glumac. Jer Arrakis, Dina, je ovdje lik za sebe. E, s time da mislim da će se to još bolje istražiti u nastavku filma, bog daj da ga dobijemo. Kroz fotografiju naravno se gradi atmosfera, dočarava svijet i nekome će tih kadrovi pješanih Dina u toj količini izgledati možda pretencijazno, ali ovdje to stvarno pravljeno je sa smislom. Nije bez veze to u toj količini ovdje. Greg Frazier će ovdje osvojiti Oscara 100%, a sljedeće godine izlazi i Batman kojeg je istao on snimao. Hans Zimmer, Hans Zimmer je opet zaspao na klavijaturama. Soundtrack nema nešto uh, pamtljivih tema, ali super paše na film. Jako spor, kao jedan veliki, veliki val. Onda sam kasnije razmišljao, godina, pješčani val. Jel? Ne znam kako da to drugačije opišem. Od svih tehničkih stvari ovdje, um, onaj, z, od svih Oscara koje će dobit, uh, onaj za soundtrack mi je nekako najmanje izgledan ovdje, ali super paše. Uh, kad je rekao da će u nastavku uloga žena biti proširena i da će one biti u prvom planu, prvo sam malo popizdijao. Jer opet, fuck, evo i njega, vuk otišo čovjek. Uh, međutim, sada kad sam vidio prvi film, to se jednostavno mora dogoditi. Priča Dine je Krcata jakih ženskih likova i u ovom dijelu smo u biti vidjeli samo jednog, a dalje, mislim, ekipa koja je čitala knjigu zda da nas čeka jebeni šov. Znam da je ovo procurilo na Torente, ali ovo morate gledati u kinu. Film je jednostavno pre-epski da bi ga se konzumiralo ikako drugačije i kogod sudi o Dini, temeljem gledanja na velikoj telki ili, ne da bog, nekom manjem ekranu, nije imao puno iskustvo gledanja i dojam neće biti potpun. Ako išta vrijedi pogledati u kinu ove godine, onda je to Dina. Ne naravno u riječkom Sinestaru staru, nego u nekom kinu gdje je, su slika, gdje je slika u fokusu i nije mračno. Ovo je početak jedne epske priče i zaista se nadam da ćemo dobiti nastavak, a ne zaključak. U sljedećem dijelu jel a, ako ga bude a, kao film sam za sebe već sam rekao nema smisla jednostavno traži to pričanje dalje tehnički ovo je odrađeno savršeno a priča je jednostavno ograničena predlaškom. mislim da bi se a, format koji bi po meni ovdje puno više pasao ovdje bio više naravno opet Mini serija, ali onda bismo bili zakinuti za iskustvo gledanja ovoga u kinu, a ja ne želim sebe zakidati za takvo iskustvo kada je Dina u pitanju. Eto, veliko platno, kvalitetan zvuk, to mi dajte. Vaše dojmovi mi napišite u komentare, ako ste pogledali film u kinu ili ako ga planirate gledati, ići na taj način. Hvala lepa, laku noći.